Halo nacijo! Kakva je ovo vijest koja je upravo iskočila i ostavlja sve bez daha? Prava bomba iza kulisa našeg Dinama, nešto što bi jednostavno moglo okrenuti igru naglavačke i potpuno promijeniti smjer kluba. Ostanite s nama, jer ono što ću vam sada reći su oni sočni tračevi ravno iz pečnice o kojima će se još dugo pričati. Zadržite uzbuđenje, pripremite srce i ne mičite se, jer ovo je jedna od onih priča zbog kojih grizemo nokte. Ali prije nego što pustim jezik s lanca i otkrijem cijelu tu misteriju, već znate, zar ne? Ako još niste dio naše obitelji, brzo kliknite na gumb za pretplatu i aktivirajte zvonce, jer ovdje informacije stižu prve i onako kako volite, s uzbuđenjem i bez odugovlačenja. Vidimo pravu revoluciju koja se događa u Dinamu pod vodstvom Zvonimira Bobana i stvar je ozbiljna, znate, to je čistka samo takva. Da vam dočaram, prošlog tjedna već su počele pripreme s praktički novom momčadi pod palicom novog trenera Marija Kovačevića. I nije to mala stvar, čak 14 igrača već se oprostilo od Maksimira, a ima ih još najmanje 5 na popisu prekobrojnih ili onih koji su već obavješteni da više nisu dio planova. To je generalno čišćenje, moji ljudi. Ali nemojte misliti da je to samo odlazak, jer klub je također otvorio novčanik i doveo pojačanja. Do sada je stiglo ni manje ni više nego 8 novih lica, a ulaganje je bilo teško, 10,75 milijuna eura. To ne računajući neke igrače koji se vraćaju s posudbe, što će dodatno zaoštriti borbu za mjesto u momčadi. I možete zapisati, sigurno će stići barem još jedno ime za obranu i jedno za napad. Puno je to promjena. Usred sve te bure, jedno ime privlači pažnju i brine nas navijače. Mladi talent Branko Pavić. Dječak ima samo 18 godina, igra na poziciji obrambenog veznog i smatran je velikim projektom kluba, gotovo osobnom okladom uprave. Ideja je bila da on bude prirodni nasljednik Josipa Mišića, a na tome su inzistirali bivši sportski direktor Marko Marić, koji je stalno tražio od stručnog stožera da mu daju više povjerenja, pa čak i predsjednik kluba Velimir Zajec. Sjećate li se kad je ušao u prvoj utakmici protiv Istre i odigrao 10 minuta, a onda u četvrtom kolu protiv Gorice kad je odigrao svih 90 minuta. Činilo se da će dečko eksplodirati, dobiti više prostora da pokaže svoj nogomet. Ali onda je Dinamova sezona počela ići nizbrdo na način koji nitko nije očekivao i to je sve zakompliciralo. Ta loša Dinamova sezona skupo je koštala Pavića. S momčadi u toj osjetljivoj situaciji nije se moglo previše riskirati i davati minute igračima koji se još nisu potpuno dokazali. Unatoč svemu, uspio je odigrati svih 90 minuta protiv Borussije Dortmund, što nije mala stvar. U prosincu je čak bio starter protiv Slaven Belupa i Lokomotive, iskoristivši Mišićevu ozljedu, no nakon toga uglavnom je igrao za juniorsku momčad, a ne za prvu. Da stvar bude gora, u Mišićevom odsustvu klub je čak doveo Leona Belcara na posudbu iz Varaždina i za to su platili 250.000 eura. Na kraju ni Belcar ni Pavić nisu dobili puno prilika. Šteta, jer znamo da potencijala ima na pretek. Sada s ovom novom Bobanovom filozofijom, koji otpušta nekoliko senatora poput Bruna Petkovića, Marka Pjace, Arijana Ademija i Stefana Ristovića, ideja je izgraditi mladu okosnicu momčadi na Maksimiru. I teoretski, Pavić bi se savršeno uklopio u tu viziju, zar ne? No najnovija vijesti nisu nimalo ohrabrevajuće za dječka. Prvo se čini da će Mišić produžiti ugovor i Boban ga vidi kao jednog od vođa ovog novog Dinama. Osim toga, klub je doveo 2 zvučna imena koja igraju upravo na Pavićevoj poziciji, kao zadnji vezni. Jedan od njih je Dejan Ljubičić, kojeg navijači već zovu jackpotom i prije nego što je debitirao. Drugi je Španjolac Gonzalo Vilar, koji je koštao nevjerojatnih 3 milijuna eura plaćenih Granadi. Čak i ako ti dečki mogu igrati malo naprijed, kao osmica, i taj dio terena je pretrpan. Već imamo Lukasa Kačavendu, Luku Stojkovića koji može pokriti tu rolu, Marka Bulata i Luku Vrbančića koji se vraćaju s posudbe, a stigli su i Marko Soldo, Robert Mudražija i Gabriel Vidović. Još jedna stvar koja ne ide Paviću u prilog je to što Dinam nije uspio osigurati da druga momčad igra prvu ligu, što bi bilo idealno za njegov razvoj. Za sada nitko ne zna kakvi su planovi za Pavićevu budućnost, ali ne bi bilo nikakvo iznenađenje da Dinam na kraju posudi ga za sljedeću sezonu. Treba pričekati i vidjeti, ali situacija našeg mladog talenta postala je prilično komplicirana.